Udruga veteranke Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije osnovana je 2010. godine s ciljem isticanja uloge žena u Domovinskom ratu. Izložba Ratnice čuvarice kulturne baštine sastoji se od ratnih fotografija koje svjedoče o teškim vremenima te rukotvorina koje su simbol opstanka. To je nešto što se zapravo ne smije zaboraviti. Mnogi naši su pali, nestali. Svake godine im odamo dužno poštovanje, ali mi moramo živjeti dalje i jednostavno želimo tim ljudima približiti da ti ljudi vide i da čuju i da znaju da smo se i mi borile, da znamo čuvati svoju domovinu i da nastavljamo raditi. Proces osamostaljenja Republike Hrvatske proširio se izvan njezinih granica, dodirujući živote Hrvata diljem svijeta. Jedna od najznačajnijih zajednica koja je doživjela poseban preobražaj u tom povijesnom trenutku bila je hrvatska manjina u Mađarskoj. Hrvati u Mađarskoj, koji su sačuvali svoj identitet i kulturu tijekom raznih povijesnih izazova, tada su se našli pred novom stvarnošću. Dobili su neovisnu i suverenu hrvatsku domovinu. Osjećaj zajedništva i pripadnosti novoj, neovisnoj Hrvatskoj, s kojom dijele jezik, kulturu i povijest, postao je izraženiji. Ovaj trenutak osamostaljenja otvorio je nove perspektive za očuvanje i jačanje veza između hrvatske manjine u Mađarskoj i matične domovine. Ovom izložbom čuvaju se i sve one vrijednosti Domovinskog rata na kojima je stvorena današnja moderna i demokratska Republika Hrvatska. Ovakva izložba i slični programi jesu nešto što nas podsjeća na vrlo važne presudne dane u stvaranju Hrvatske države. I fantastično je vidjeti i uživo, jel da, ove gospođe u gospodnim godinama koje su prije 30. godina bile na prvoj crti, koje su bili zajedno s nama, jel, i koje su nam pomogle da se Hrvatska obrani. I sretni smo da je završilo pobjedom, da smo se otvorili i da smo nakon toga uspjeli ostvariti sve ove važne strateške, političke, pa rekao bih i ekonomske cilje. Pored brojnih aktivnosti, veteranke se okupljaju na radionicama Zlatne ruke gdje izrađuju rukotvorine i zlatovez sa starinskim motivima na tradicijski način. Jednostavno, mi smo tim putem sebe spasili da ne hodamo liječniku i vratili smo u zaborav jedan stari šokački vez, zlatovez. A s tom izradom tih vezova, mi smo krenuli prezentirati se van naše države, gdje je bilo London, Beč, Tomislavgrad, Berlin. Danas smo ovdje u Budimpešti, a prije mjesec dana smo bili u Karaševu, u zajednici Hrvata koji žive 7 stoljeća već tamo. Izložbu su posjetile i maturantice Hošilja sa svojom profesoricom i imale mogućnost porazgovarati sa članicama udruge koje nastoje dokazati da su i danas vrijedni članovi hrvatskog društva.